Što se tiče ove sezone koji za nas, vi ste vidjeli da kada gledamo rezultate fiskalizacije svih onih djelatnosti koje su turizam i sve što je vezano na turizam, tu smo negdje na 91% rekordne 2019. Zbog toga jesu ovako rezultati jako dobri i učinit ćemo sve da se to i nastavi. Sada je vrlo važno da pokažemo ozbiljnost u pogledu veće dinamike cijepljenja, dakle da šaljemo poruku da kad dođete u Hrvatsku da ćete biti sigurni u zdravstvenom pogledu, a drugo, priprema sezone i Ministarstvo turizma i sporta, Hrvatska turistička zajednica rade na pripremi na svim tržištima i nastojat ćemo na tragu vrlo velikog interesa za Hrvatsku koji je postojao prošle godine nastaviti tu dinamiku u 2022. To je posebno važno za cijelu našu ekonomiju, a za svih 7 priobalnih županija izrazito važno i što idemo više prema jugu, to je naravno sve skupa bitnije. Podsjećam, ovo će biti prva sezona u kojoj će funkcionirati Pelješki most i na taj način će i Dubrovačko-neretvanska županija, gdje ćemo biti popodne, a i posjetiti komarni gradilište, vidjeti kakvu je novu vrijednost, novu kvalitetu za turiste donio taj ključan infrastrukturni projekt. Prema tome, ja očekujem odličnu sezonu, ali sa svješću da se svi bore. Dakle, svi će nastojati da budu jednako privlačni ili privlačni nego što su bili lani i zato moramo biti vrlo ozbiljni u toj pripremi sezoni.